poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobrodošli u Zoom. Za nekih mjeseci i pol dana kreću upisi za novu sezonu upisa djece u vrtiće, no kako će to izgledati u gradu Zagrebu ne čini se obećavajuće. Upravo o toj temi danas razgovaram sa svojim gostima u studiju, pa u studiju pozdravljam gospodina Ivica Lovriću, nezavisnog zastupnika u Gradskoj skupštini, ali i bivšeg pročelnika Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Lijepi pozdrav vama i gledateljicama i gledateljima. S nama je i Kristina Kovačević, korisnica mjere Roditelj odgajatelj. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Pozdrav, hvala na pozivu. Gospodine Lovrić, koliko ćemo ovog puta djece ostaviti van vrtića? Pa sigurno, sasvim sigurno nekoliko tisuća. Nakon ovih vrlo neobičnih odluka Tomaševića i njegove većine u Gradskoj skupštini i ukidanjem mjere Roditelj odgojitelj za očekivati je, s tim da smo prošle godine, nakon svih tih krugova i popunjavanja privatnih i vjerskih vrtića, ostali negdje na nekih 1.500 neupisane djece. Ja očekujem ove godine da će se tome pridodati još negdje 4 do 5 tisuća. Tako da očekujemo jednu veliku gužvu, jednu navalu na vrtiće, jednu veliku nervozu među građanima, roditeljima, ali Bože moj. Nakon što smo mi od 2016. do 2021. bili postigli standard da niti jedno zagrebačko dijete nije ostalo bez mjesta u vrtiću, Tomašević nas je opet vratio godinama unatrag i opet će Zagrebčani tražiti načina gdje s djecom, jer mjesta u vrtićima biti neće. Gospođo Kovačević, vi ste majka 4 djece, od toga 2 treba ići u vrtić. Bi trebalo ići u vrtić. Što to za vas znači? Pa to znači da se to ne može izvesti jer stvarno nema mjesta u vrtićima, nema ni u jaslicama. Zvali smo sve vrtiće u gradu Zagrebu, i privatne, i vjerske, i gradske. Ne predviđa se dobra situacija vezano za upis, što znači da roditelji i odgajatelji nikako ne mogu tražiti posao jer naravno nisu obezbijedili gdje će s djecom. Što se tiče kompenzacijskih mjera gradske vlasti, koje je gradska vlast komunicirala, nisu nikako kompenzacijske, vrlo su zapravo komplicirane. Znači, te prekvalifikacije traju do 4 mjeseca, od ponedjeljka do petka, od 7 ujutro do 7 na večer. Grad Zagreb plaća 70% tih kompenzacijskih mjera, 30% plaćaju majke koje žele na prekvalifikaciju. No, ako u godini dana ne polože tu prekvalifikaciju, moraju platiti puni iznos tih navodnih kompenzacijskih mjera. Tako da, što se tiče gradske vlasti, lagali su Visoki upravni sud i tu su izmanipulirali još neke netočne informacije koje u praksi ne izgledaju kao u teoriji. Gospodine Lovriću, mnogi kažu slagali su nas, odluka nije donesena u našu korist zato što se puno toga prešutilo. Vi ste na jednoj preskonferenciji rekli mi nećemo odustati, idemo dalje. Vidite, ta mjera Roditelj odgojitelj je pronatalitetna mjera koja je donesena 2016. godine. Ona je ujedno bila i kompenzacijska za nedostatak mjesta u dječjim vrtićima u gradu Zagrebu. Smatrali smo da je u nekim situacijama bolje financirati obitelji sa više djece, naročito one obitelji gdje su recimo majke otišle iz obitelji nasilnika, gdje je ta mjera omogućila im da se osamostale, gdje su roditelji djece s poteškoćama, pa i brojni drugi. A s druge strane, mi u velikom dijelu grada Zagreba nemamo prostora za gradnju novih vrtića. Vi jednostavno praktički na potezu negdje od okretišta u Dubravi pa do Črnomerca ne možete sagraditi nigdje. Nema D-zona, nema slobodnih prostora, vrlo je oskudna i Trešnjevka s time i drugi dijelovi grada. Prema tome, mi smo imali jedan, ja bih rekao, harmoničan sustav. S jedne strane gradske vrtiće koje smo pomalo uvijek širili i nadograđivali kako su se širila naselja. S druge strane sustav vjerskih i privatnih vrtića koji smo jako potencirali financijskom potporom roditeljima koji tamo smještaju djecu, koji su imali potporu praktički kao i u gradskim vrtićima. I taj dodatni segment je bila mjera Roditelj odgojitelj, opet kažem, i pronatalitetna, ali i kompenzacijska za vrtiće. I naravno, kad ste jedan od ključnih stupova tog sustava, a to je mjera Roditelj odgojitelj, ukinuli, vi ste jednostavno kao da imate ovdje stol na 3 noge, onda ako ste maknuli jednu nogu, taj stol više ne može stajati. Prema tome,
To je napravio Tomašević bezrazložno, bezrazumno, suprotno svojim najavama u predizbornoj kampanji, tu mjeru ukinuo i uznemirio je sustav i doveo do toga da ćemo mi zbilja imati 5-6 tisuća djece koji će tražiti mjesto u vrtiću, a mjesta biti neće. Ono što je posebno paradoksalno da kad je Tomašević preuzeo vlast prije nepune 2 godine, njega je dočekalo 14 novih spremnih projekata za izgradnju dječjih vrtića. On do dan danas, on je to ostavio po strani, pa se naknadno malo primio tog posla. Neke natječaje koje smo mi imali kao za dječji vrtić Žitnja, kao za dječji vrtić Ivane Brlić-Mažuranić u Dubravi, koji su bili u postupku, on ih je, kad su se okončali, umjesto da potpišu ugovor za radove, on je poništio te natječaje. Nije u ove 2 godine sagradio niti jedan kvadrat novog dječjeg vrtića, znači nije osigurao niti jedno novo mjesto. Mi smo na situaciji gdje smo bili prije 2 godine. Nešto se trenutno gradi, na što se on jako poziva, to je jedan mali vrtić u Kašini od 4 odgojne skupine, mali vrtić u Ivanja Reci od 5 odgojnih skupina i na području Brezovice jedan mali vrtić od 3 odgojne skupine, znači ukupno 12 odgojnih skupina koji će biti završeni negdje tijekom ove kalendarske godine, ali to vam je svega 180 djece. Znači ono što će Tomašević na jesen ponuditi ili tijekom jeseni, jer neće sve do rujna biti gotovo, to je nekih 180 novih mjesta. A treba mu 5 ili 6 tisuća. I sad zamislite to, u obraćanju Visokom upravnom sudu, gradonačelnik i zastupnici grada su govorili da oni imaju kompenzacijske mjere, da će biti ne znam koliko novih mjesta. Čim je sud donio odluku u korist grada, već na prvoj presici su i oni i zamjenica Dolenc rekli da imat ćemo dramu sljedeće jeseni s vrtićima, mi nećemo imati dovoljno mjesta. Znači, bezočno se obmanjivalo ne samo javnost, ne samo birače, nego i sud. To je taj razlog zašto, a zalažući se prije svega za vladavinu prava i u gradu Zagrebu i Republici Hrvatskoj, a isto tako i za prava prava onih najslabijih među nama, čija prava gradonačelnik krši, obratili smo se i Ustavnom sudu. Ostaje nam instanca i Ustavni sud i Europski sud za ljudska prava, a kad je u pitanju, ja bih rekao, ukazivanje na Tomaševićevo bezakonje i štetno djelovanje kad su u pitanju građani grada Zagreba, u ovom slučaju baš djeca, oni najugroženiji i najmanji naši sugrađani, tu ću ja ustrajati i kad je u pitanju Ustavni sud i kad je u pitanju Europski sud za ljudska prava. Gospođo Kovačević, pretpostavljam da znate jako puno roditelja koji su u mjeri kao i vi. Jeste li razgovarali s njima što napraviti, što ćete napraviti zapravo ako se djeca ne upišu, a velika je vjerojatnost da se neće upisati, a mjera se ukida? Biće jako velika panika, da u kontaktu sam konstantno sa roditeljima. Ljudi su u jako neizvjesnoj situaciji, u strahu, što je vrlo razumljivo s obzirom da im se ukidaju primanja. U ovo vrijeme inflacije i onako to nisu nikakva primanja. Nemaju opciju zaposlenja jer nemaju opciju vrtića. Biće jako velika panika, no nažalost naše vladajuće to uopće ne interesira. Njima je bitan samo njihova korist ili što god im to značilo. Ne zanimaju ih interesi građana. Napravili su jako veliku paniku, čak i mržnju među ljudima. Podijeljena mišljenja vezano za roditelje odgajatelje, što ja smatram da je bespotrebno. Roditelji odgajatelji su trpili jako puno uvreda na račun statusa. Grad Zagreb je roditeljima ponudio izbor. Znači, sami roditelji odlučuju da li će ostati doma sa djecom, biti majke odgajateljice ili će ići raditi. Ljudi su izabrali ono što im je bilo ponuđeno. Ja u tome ne vidim apsolutno nikakav problem. Ili da te roditelje mogu nazivati kako su ih nazivali okotarinama i neradnicima. Smatram da svako ima pravo na izbor, tako da ne vidim zašto gradska vlast cijelo vrijeme komunicira da će biti problem za te roditelje što su maknuti sa tržišta rada, da se neće moći zaposliti jer se neće moći prilagoditi na posao. Ja smatram da to neće biti problem za onog korisnika koji odluči prekinuti mjeru, otići raditi, ali svakako nisu trebali prekidati postojeća prava, nisu trebali prekidati ta rješenja, a nisu ni dali bilo koju drugu opciju da se ljudi mogu posložiti život, da žive kvalitetno kako i zaslužuju.
Gospodine Lovrić, taj omrženi pokojni gradonačelnik Bandić kod Tomislava Tomaševića je omržen i to imamo prilike čuti u svakom njegovom nekako izlaganju spram medija, ali taj Bandić je gradio vrtiće i nijedno dijete u gradu Zagrebu nije bilo bez vrtića. Na zadnjoj skupštini imali smo prilike čuti na preskonferenciji gradonačelnika Tomaševića koji kaže moramo sam ukinuti mjeru da bi imao novaca da bi gradio vrtiće. Zamjenica Dolenec uopće ne zna koji broj djece iz mjere roditelj odgajatelj će tražiti vrtić. Rekli su samo neće biti mjesta, to u startu. Na novinarska pitanja pa hoće li onda subvencionirati tete čuvalice, za to isto nemaju novaca. Pa mi sad nije jasno kako tako spremni ljudi za preuzimanje odgovornosti za grad Zagreb su se jedanput našli u nespremnoj situaciji, dok pokojni gradonačelnik Bandić je i gradio, a sva djeca su bila u vrtiću. Malo me zbunjuje. Ono što Tomašević i njegovi suradnici zaista često puta je neistina. Da ne upotrebim oni imamo od prigode do prigode daju izjave. Pa malo prije sam rekao, u sudu su pisali da će biti dovoljno mjesta u vrtiću, čim je sud donio odluku. Na prvoj presici su rekli neće biti mjesta u vrtiću. I tako je puno toga. Ono što gradonačelnik Tomašević i njegova zamjenica često ponavljaju, da nisu mogli graditi vrtiće zbog toga što je bila na snazi mjera roditelj-odgojitelj, pa su morali novce isplaćivati roditeljima. Podsjetit ću, od uvođenja mjere 2016. do promjene vlasti 2021. mi smo isplaćivali roditeljima redovito njihova sredstva i gradili vrtiće. Tako da je u tih 5 godina, nepuno je to je manje od 5 godina, sagrađeno novih 83 odgojne skupine za 1245 djece. I to Tomašević jako dobro zna. Ali to njemu ne ide u prilog. Zato on se ponaša kao i dalje u oporbi i iznosi laži i neistine. Slično je govorio da nisu kupovani kamioni u čistoći zadnjih 5 godina, pa se onda ispostavilo da je i 2019. i 2020. kupljeno negdje oko 60 vozila 19. i opet oko 60 vozila 2020. Međutim, on kad je došao na vlast, on ih je prestao održavati. Prestao mijenjati gume, kupovati rezervne dijelove i ugrađivati, pa su mu ta vozila neispravna. Prema tome, meni je gotovo apsurdno, jer mogli bi po cijeli dan govoriti o neistinama i lažima koji Tomašević i njegovi suradnici serviraju. I to je, znači, grad Zagreb je mogao i dolaskom Tomaševića na vlast. Sačekalo ga je gotovih 14 projekata. Od toga, napomenuo sam, koji su već bili u javnoj nabavi. On je mogao nastaviti graditi vrtiće i isplaćivati sredstva za mjeru roditelj-odgojitelj. Ta mjera nije savršena. Ona je na snazi bila kad je on došao na vlast 5 godina. Ona se mogla i revidirati i popravljati i tako dalje, ali sve u suradnji sa partnerima. Ne jednostrano odrezati škarama. Ja sam duboko uvjeren da taj otpor prema mjeri roditelj-odgojitelj, ta želja da ju se ukine, nije vezana praktičnim životnim razlozima. Jer ona ukidanje komplicira život svim Zagrepčanima, ne samo roditeljima-odgojiteljima, već je to razlog ideološke prirode. Postoje, nažalost, politike u Europi, a očito je Tomašević njihov provoditelj, koji se zalažu da se rađa što manje Evropljana, pa time i što manje Zagrepčana. I to je rezultat i to je nešto što jer, znate, ovo neće samo te prenatalitetne pomake zaustaviti kod roditelja-odgojitelja. To je putokazom brojnim drugim zaposlenim Zagrepčanima. Pa kako ćete se odlučiti na rađanje djeteta kad sutra vas ne čeka mjesto u vrtiću? Da. Ugrozit ćete svoj život. Kako ćete normalno funkcionirati? I ovo je duboko protunatalitetna mjera, odnosno Tomaševićevo ponašanje je duboko protunatalitetno. I ja mislim da su to prvenstveno, a on nema hrabrosti to javno reći, nego to skrivečki skriva iza nekih drugih. Poziva se na financije. Pa ta mjera je negdje oko 2-2,5% gradskog proračuna. Sve evropske zemlje za demografiju izdvajaju oko 5%. Grad Zagreb je praktički Hrvatska. Pa ako je previše za grad Zagreb 2-2,5%, onda pobogu. A ono što ja često govorim, recimo, samo na obnovi škola, gdje smo mi imali ugovorene radove, gdje je on te radove zaustavio, zakomplicirao, mijenjao projekte, provodio nove natječaje, izgubit će 500 milijuna kuna. Na Titušu Brezovačkom, koji je u tijeku, 75 milijuna kuna. Na Gornjoj gradskoj gimnaziji 120. I da ne govorim dalje. Mnogi oporbenjaci kažu... S jedne strane čini ogromnu štetu, on se ponaša prema novcu ko pijani milijarder. Novac mu curi svugdje,
A s druge strane, eto, baš moraš štedjeti na roditeljima, odgojiteljima, to će nas spasiti. Nije u pitanju novac, nego je u pitanju Tomaševićeve ideologije. Mnogi oporbenjaci, zastupnici u Gradskoj skupštini kažu zato što djeca nisu njegovi glasači, pa sad može na njima uskratiti, ali zaboravlja se jedna druga stvar, roditelji su glasači. Ovdje samo nije više nisu ugroženi samo roditelji odgojitelji, nego svi zaposleni roditelji. Apsolutno. To je problem. Mi sad već imamo oko 3000 očeva i majki koji u ovoj godini, sad trenutno im dijete nema vrtić. Ja sam izložen svakodnevno tim informacijama i jako je teško slušati te roditelji koji jednostavno ne znaju što će. Znate, ovo će doprinijeti smanjenju broja rođene djece u gradu Zagrebu, ali i iseljenju mladih Zagrebčana. Gospođo Kovačević, a hoće li ovo mi znamo kada se jedno veliko nezadovoljstvo zakotrlja, onda najčešće dođe do prosvjeda. Kada izađu te fenomenalne brojke o broju neupisane djece, vjerujem da roditelji neće biti prekriženih ruku i reći ok, čekat ćemo iduću godinu, ok, nećemo imati novaca, ja se sad ne mogu zaposliti, da će se tu nešto pokrenuti kod vas samih. Pa naravno da će se pokrenuti. Evo bio je i jedan prosvjed vezano za tu temu nedostatka vrtića. Ja samo kažem da nekad Zagreb je dobio titulu prijatelj djece. Smatram sad i osjećam da je Zagreb postao neprijatelj djece, samo zbog isključivo gradske vlasti. Velika panika će se desiti i roditelji naravno ne znam kako. Jednostavno trenutno je toliko neizvjesna situacija. Ljudi neće imati mogućnosti čekati nešto, jer primanja im se ukidaju. Ljudi neće moći plaćati podstanarstvo. Mnogo ljudi je podstanari, imaju više članova obitelji. Kako se vi sad snalazite? Pa, vjerujte mi da bolje da ne znate, na sve načine. Na sve načine oko čuvanja djece. To nije zdravo za djecu. Da, jer nemaju konstantnu. Tako je, nemaju konstantu, djeca su malo vamo, malo tamo, to nikako nije dobro za djecu. Niti su, sad kad komuniciramo vrtić, niti u socijalizaciji, isto se šaltamo. Malo suprug, malo svekrva, malo svi. I to nije nikako zdravo za nikoga. Tako će se, nažalost, morati snalaziti i svi roditelji, odgajatelji, ali stvarno nemaju svi mogućnost. Nemaju svi opciju, niti bake, niti svekrve, ni prijatelja, ni nikog, svi većinom rade. Tako da je jako stresan period, čeka sve nas. Gospodine Lovriću, zabrinjava li vas činjenica da grad Zagreb vode ljudi, prvenstveno ću se tu osvrnuti na zamjenicu Dolenec, koja izlazi s podacima koji su prvenstveno netočni, jer ako malo duže pratiš gradsku upravu, ja pratim, hvala Bogu, 22 godine, onda znaš da podaci koje ona iznijela na toj preskonferenciji, koliko je djece u mjeri, koliko bi otprilike djece moglo biti za vrtić, daleko od točnog. Ono što se događa, što je nevjerojatno u protekle 2 godine... To mi izgleda kao bacanje brojeva. Oni kao prvo skrivaju informacije. Da. Prvenstveno ja kao gradski zastupnik, iako po Poslovniku o radu Gradske skupštine, u roku 30 dana mi se mora dati svaka informacija. Znači, bilo koju da tražim, jednostavno vam ne dostavljaju. I to ne samo meni, nego i bila je i točka dnevnog reda, ali ništa se nije popravilo. Jednostavno ignoriraju. Slično je novinarima. Pa imamo medijskih kuća koje vele da su po 200 ili 300 puta slali upite, nikad im nije odgovor. Znači, informacije se skrivaju, a kad se iznesu, one su u pravilu krive i lažne. Znači, to su dezinformacije i time se oni služe na brojnim poljima. Pa fenomenalno je ovo za Jarunski most. Što Dolenec kaže da odustaju od Jarunskog mosta jer on prolazi blizu jezera Jarun. Pa to je davno isprojektirano tako. Pa to, i što se tamo previše izgradilo, pa most i baš i treba zato što su Vrbani 3 izgrađeni, gdje građani su Vrbana 3 ne mogu izići iz Zagreba nego preko tog mosta i brojni drugi. Znači oni vam jednostavno bubnu takvu jednu dezinformaciju koja nema veze niti sa činjenicama, niti sa strukom, niti sa zdravim razumom. Ali to je njihov način ponašanja. Prema tome, ako se želite informirati u gradu Zagrebu, nemojte slušati Tomislava Tomaševića i njegove zamjenike. Ne, jer kad sam čula koje je škole otvorio, a s obzirom da sam bila kada su se udarali temelji tih škola, bili ste vi pročelnik, gradonačelnik je bio Bandić, onda mi nije jasno zašto se to prisvaja kao ovoj gradskoj vlasti. Najporaznije je da oni to onda objave na mrežnim stranicama kao svoj uspjeh. Oni su samo presjecali vrpce tamo gdje smo mi isprojektirali i ugovorili
dogovorili i započeli radove, uglavnom su produljili te radove kad su došli na vlast za 6 mjeseci do godinu dana. Trajali su duže i skuplji su. I o tome će se puno govoriti jer tu ima puno i štetnosti za grad Zagreba, to spada i u domenu kaznene odgovornosti. Ali navest ću vam recimo jedan detalj koji su jučer objavili na mrežnim stranicama grada Zagreba. Jučer su objavili slavodobitno, znate li da u knjižnicama grada Zagreba djeca do 15 godina imaju besplatno članstvo? Međutim, ta mjera je uvedena 1. rujna 2016. Istog dana kad je i roditelj odgojitelj. To smo isto smatrali pronatalitetnom mjerom i tad je na prijedlog mog ureda, gdje sam bio pročelnik, to uvedeno. Znači, oni vam se bezočno hvale nečim što je na funkciji od 2016. Međutim, ono što se dogodilo, ako hoćete izraditi člansku iskaznicu u knjižnicama grada Zagreba ili ako ste odrasla stariji od 15 godina hoćete plaćati članarinu, onda vam je to od 1. siječnja ove godine skuplje. Recimo, izrada članske iskaznice je 14% skuplja nego što je bila do 1. siječnja ove godine. Znači, to zamagljuju. Ono što je sramotno u današnje vrijeme, uopće kad se toliko trudimo oko poticanja čitanja, usluge gradskih knjižnica poskupljivati. To ja mislim u Hrvatskoj ili u Europi je napravio samo grad Zagreb. Ali s druge strane, hvaliti se s nečim što je na snazi točno od dana jer sam ja sudjelovao u kreiranju toga i znam da je ta besplatnost za učenike, odnosno za djecu do 15. godine nastupila 1. rujna 2016. I oni vam se bez srama jučer, to imate cijelu objavu na mrežnim stranicama grada i hvale se time. Ili recimo, još jedna velika laž. Govori se da je smanjen broj komunalnog otpada, da je porastao broj plastike i tako dalje. Ali Tomašević izbjegava reći da je svaki mjesec se prikupi oko 3,5 tisuće tona manje nego li prije njegovog ovog novog modela. Zašto? Jer to je oko 15%. Jer vam završi u jarcima i šumarcima. Vi trenutno u Zagrebu imate 9.000 divljih deponija. Upozoravali smo Tomaševića. A ako nametne taj svoj suludi model odvoza otpada, da će se dogoditi upravo to. I to se događa. Ali on vam to, i pogledajte onu tablicu, isto je na mrežnim stranicama grada, bila je na presici, nigdje se ne spominje. Zaboravlja još nešto reći, da od prikupljene plastike koje predaje CIOS-u, koji grad po toni CIOS-u plaća 188 eura. To je onaj isti CIOS koji mi je rekao raskinuti ugovor. Isti CIOS koji mi je rekao da nikad neće raditi i optuživao Bandića. On sad radi 35 puta više nego što je radio Bandić. Matematički 35 puta više. Ali vam 15% prikupljene plastike CIOS vraća gradu jer je kontaminirana i grad ju vozi na Jakuševac. To zaboravlja reći. Znači, od ukupno prikupljene plastike 15% CIOS svaki mjesec vrati gradu i grad to vozi na Jakuševac. Onaj isti koji su rekli zatvoriti. Isti onaj Jakuševac koji su trebali zatvoriti, pa ja mislim, rekli su za 2 do 3 godine kad dođu na vlast, to znači najkasnije sljedeće godine. Da, ali nekako mi se čini da ništa. Znate, tu je, kad govorimo o dezinformacijama gradske vlasti, oni se bave samo dezinformacijama i naravno nanošenjem velike štete Zagrebu i Zagrepčanu. Gospođo Kovačević, vidjela sam da dosta roditelja koji su u mjeri su razmišljali o još jednom djetetu. Sad su nekako se pokolebali i odustali, jer kažu, prvo nećemo to moći prehraniti, drugo sad moram naći posao, treće uopće ne znam šta ću sa djecom koju imam doma. Kakva su vaša razmišljanja po tom pitanju? Pa to je sve individualno od obitelji do obitelji. Naravno da ne samo roditelji odgajatelji, nego općenito svi novi parovi koji su ušli u bračnu zajednicu, nakon svega ovog što se dešava u Zagrebu, čisto sumnjam da će se odlučiti na više od 2 djece, ako se uopće odluče na djecu, jer nemaju uvjete ljudi. Htjela bih napomenuti, znači, grad Zagreb, glavni grad Republike Hrvatske, trenutno zahvaljujući Tomaševiću ima najmanju naknadu za novorođenu djecu u 3. i 4. po redu i svaku sljedeću. Bandić je to prije nekoliko godina uveo, kao i svi drugi veći gradovi u Republici Hrvatskoj, 56.000 kuna za 3., 4. i svako sljedeće dijete na 6 obroka, znači svake godine 6 godina po 9.000 kuna. No Tomašević je sada i to ukinuo i za svako dijete, 1., 2., 3. i 4. daje naknadu od 2.500 kuna jednokratne
pomoći. Meni je to sramotno za glavni grad Republike Hrvatske, jer Klis, Vis i Split, svi oni daju puno više nego što je davao i Zagreb, znači neki preko 100 i nešto tisuća kuna. I to je ukinuo roditeljima općenito koji će imati prvo, drugo i treće dijete. Isto je smanjio naknade. Ne znam kud ovo sve vodi, što kaže gospodin Lovrić, laži iz dana u dan su konstantne. To je ko da su u osnovnoj školi i vrlo, vrlo neozbiljno upravljaju gradom. Ljudi ne prate svaki dan te sve informacije, ne ulaze u dubiozu tematike. Govorim o cijelim, od svim građanima, pa možda ni ne shvaćaju koliko je tu zapravo laži, pročitaju nešto u medijima i smatraju da je to točna informacija, zapravo je tu jako puno toga netočno. Osvrnula bi se da nije samo tematika da je se okomio na roditelje odgajatelje, nikakvo gospodarenje otpadom mu ne prolazi i to mu je koma. Manji OPG-ovci su isto stradali. Evo, ja imam roditelje koji imaju plantaže jagoda preko 30 godina. Oni od ove godine više neće moći financirati svoje mjesto prodajno štand gdje su prodavali jagode, jer je Tomašević digao naknadu na 1000 eura sa 400 kuna. Znači, oni su plaćali naknadu 400 kuna kako bi prodavali svoj domaći proizvod. Tomašević im je digao naknadu na 1000 eura. I moji roditelji trenutno neće jednostavno si to moći priuštiti jer su oni manji OPG. Nemaju više 30.000 sadnica kao što su imali prije par godina. Sad imaju oko 10-ak i njima je to jednostavno neisplativo na tom štandu na remizi. Prodavat će na placu. Tako da malo po malo svi manji poduzetnici, apsolutno sve. Ljudi toga uopće nisu svjesni dok ne osjete na svojoj koži, ali kažem, malo po malo svi će dobiti po džepu na bilo koji način. Svi građani grada Zagreba. Prije nego što se vratim na ovo sve što se uništava, još nešto, gospodine Lovrić, vezano za vrtiće i zamjenicu Dolenec. Rekla je ove godine neće biti mjesta, ali ona rečenica koja je uslijedila poslije mi je bila gotovo pa iz science fiction filmova, ali na sljedećoj godini, 23. i 24. mi ćemo se pobrinuti da sva djeca u Zagrebu budu upisana u vrtić. Kako? Nikako. Znači, ja samo jedno pitam, koliko vi vrtića mislite izgraditi, ljudi? Da bi se riješio problem, da bi se riješio na ovakav način kako Dolenec misli, onda bi trebalo sagraditi oko 500 novih odgojnih skupina. I to prije 6 mjeseci početi? Recimo 40-ak novih vrtića. Znamo da je to nerealno i da je to, čak kad bi imali i novac i organizacijske kapacitete, da nemamo prostornih uvjeta. Rekao sam opet, postoje veliki dijelovi grada gdje vi jednostavno ne možete sagraditi vrtić. Ali evo, gospodine Lovrić, imala sam priliku, tu su mi gostovala jedna prekrasna glazbena škola iz Sesveta koja svirala je sada u subotu koncert ispred napuštene tvornice u Sljeme u Sesvetama i govore im, ova zgrada nam treba, tu možete i vrtić i sve, i nitko ih ne doživljava. Mi smo započeli glazbena škola Sesvete, nekad osnovna škola u sastavu sad već i srednja otvorenog učilišta u Sesvetama, pa smo je izdvojili kao samostalnu, pa je proširili na srednju. Jedan sjajan projekt koja pokriva istočni dio Zagreba, ali sve tamo i do Vrbovca i Zeline. Kažu da je stalo kako je otišao gradonačelnik. I naravno mi smo u prostoru tvornice Sljeme u jednoj postojećoj zgradi planirali i radili projektnu dokumentaciju za uređenje prostora, iako glazbena škola ima svoje prostore i koristi gimnaziju Sesvete, ali to je nedostatno za ovu ekspanziju koju je doživjela. 600 učenika. I postala jedna od ključnih zagrebačkih glazbenih škola, pa i šire. Planirali smo, međutim, sve je stalo u ove 2 godine i evo... Iz grada su im rekli da nema dokumentacije. Pa, postoji dokumentacija jer se projektiranje već bilo započelo i sve... To su i oni isto rekli. Zašto se stoji, to je pitanje za Tomašević, ali stoji sve. Znate, ne stoji samo glazbena škola u Sesvetama, stoje brojne druge škole. Ali već kad ti učenici nađu prostor, već sad sve ti pokažu. Da. Što je još potrebno? Ne znam, to je baš pitanje za Tomaševića. Ali ja ću reći da osim ovih projekata obnove škole koji su oni dio završili, dio su zaustavili, stoji čini se velika šteta, mi smo pripremili i dosta projekata za izgradnju novih škola. Mi imamo što u projektiranju, što u pripremi, imali smo oko 30-ak novih školskih zgrada koje su i u umjetničkom području, recimo imamo kompleks u Vlaškoj, gdje je trebala ići druga faza
uređenja dvorišne zgrade za glazbenu školu Pavla Markovca i za plesnu školu Ane Maletić ne čini se ništa. Koliko znam, sve stoji. Daleko smo bili odmakli s projektiranjem. I dolazi treća faza gimnazije, isto u Vlaškoj gimnazije, nove zgrade 18. gimnazije. Jako puno, ovih dana se i Tomašević žalio da se jako puno gradi tamo na području oko arene, a međutim mi imamo u projektiranju osnovnu školu na Laništu. Baš za to. Sagradili smo, on je otvorio područnu školu u Blatu koja amortizira, ali ne vidim da se išta radi na pripremama oko izgradnje Laništa. I tako ima brojnih tih projekata koji su ga dočekali, na kojima on ništa ne radi, a pogotovo moram naglasiti da ne postoji niti jedan projekt, osim proširenja one biciklističke staze u Deželićevoj i ovog jednog neobičnog i ružnog rješenja pješačke zone u dijelu Vlaške, u dijelu stare Vlaške. Ne postoji niti jedan projekt koji je Tomašević osmislio i započeo. Niti ja vidim da nešto osmišljava, ali on ima sreću što ga je barem na području školstva sačekalo na desetke, samo 14 novih vrtića, preko 20 školskih objekata i tako dalje. Sačekalo ga jako puno projekata, a i to ne zna implementirati i provoditi. I mislim, mogli bi u nedogled. Na području prometne infrastrukture ne radi se apsolutno ništa, nego su zaustavljeni projekti. Spomenuli smo Jarunski most, Novu Branimirovu Sesvetu. A zatvaraju se i određene dionice grada, a posebno i promet. A ono što on voli istaći, to je obnova zagrebačkih mostova, to je redovito održavanje mostova koje je također bilo pripremljeno prije njega, gdje on isto tako samo presjeca vrpce i tako dalje. Prema tome, nemamo ništa novo. Kad je u pitanju vodovod i odvodnja, to je posebno katastrofalna situacija, jer su ga dočekali gotovi projekti za sanaciju curenja u vodi i u odvodnji od 450 milijuna kuna koje su se mogli povući iz Fonda solidarnosti. Dočekali su gotovi projekti, spremni za raspisivanje javne nabave, nije ju nikad niti raspisao, kamali izveo. A s druge strane, hoće tako drastično i brutalno poskupjeti vodu Zagrebčanima, umjesto da je taj novac za takozvane projekte koje on neće nikad graditi. Vidjet ćete da u ove 2 godine on niti lipe od poskupljenja, koje su pred nama, niti lipe od poskupljenja vode neće potrošiti u projekte. Jer da mu je trebao novac, imao ga iz Fonda solidarnosti. Jasno. Njemu treba sposobnosti i kompetentnosti za vođenje projekata. Niti to zna Tomašević, niti to znaju njegovi suradnici. A treba i volje. Gospođo Kovačević, što je sad pred vama? Hoćete li aplicirati vi za vrtiće? To je sada u 5. mjesecu. Su prijave, upisi i ja jedva čekam tu tiskovnu konferenciju gdje će zamjenica Dolenec nas obavijestiti koliki je broj djece upisan. I posebno me zanima ono obrazloženje za onu djecu koja neće biti upisana. Prije su ljudi nekako težili tome da dođu u Zagreb, da im djeca imaju vrtić, da imaju odlično školovanje, nove škole, sve. Moram vas i pitati šta je sa onom školom koja treba biti najbolja i najmodernija na Bukovcu. To ću se vratiti. A sada nekako mi se čini da ljudi žele što prije iz Zagreba otići nekakve okolne dijelove ili barem mjesta kraj Zagreba, bilo to Sveta Nedelja, Samobor, bilo gdje, da bi djeci mogli pružiti dostojanstveno djetinjstvo. Da, mislim da ljudi neće imati drugog izbora nego ili iseliti iz države ili iz grada. Jednostavno, mi smo već aplicirali naravno svi prema vrtićima da provjerimo situaciju. Normalno, dobili smo povratne odgovore, 1000 odbijenica. Pitali smo ih što predviđate za upisnu godinu. Rekli su ne predviđamo ništa jer već imamo ispod crte od prošle godine. Znači, na svim doslovno iz jednog dijela grada na drugi dio grada smo išli tražiti bilo kakvu opciju. Stvarno nema opcije. To je možda 10-ak mjesta, ali, na primjer, sad ja iz zapadnog dijela idem na istočni, mislim, to je ljudima katastrofa. Za organizirati prijevoz, nemaju svi vozačku. Ne znam što će se dogoditi, jednostavno. Zbilja nije dobro. Biće hrpa nezadovoljnih roditelja. Nego šta je sa tom školom koja također vidim da se prepisuje da je to od ove gradske vlasti? Osnovnu školu Bukovac smo započeli prije izbora. Sjećate se, nakon dugo priprema, prije izbora škola je stradala u potresu. Hvala Bogu, imali smo već prije potresa gotovo pripremljenu projektnu dokumentaciju, ishodili građevinsku dozvolu, započeli radove. Zamjenica Pavičić-Vukičević je
otvorila radove i trebali su biti gotovi 1. rujna prošle godine. Da. Nedavno sam se provozao, obilazio, vidim da to je da završetak na Dugom štapu. Opet jedan primjer gdje jednostavno ova gradska uprava ne zna. A to je najmodernija škola koja treba biti u Zagrebu. To će biti najnovija. Ajmo reći da je najmodernija. Ne, rekli su i najmodernija. 12. gimnazija koju smo također pripremili, a Tomašević predsjedski otvorio u Dubravi. Kako vam je to gledat? Je malo licemjerno? Pa to je jako licemjerno. Ne bi o licemjerju, međutim, to je štetno. Jer osnovna škola, 12. gimnazija isto kasnije, ali hvala Bogu je završena. Međutim, osnovna škola Bukovac kasnije već sad, znači ako je trebalo biti 1. rujna, negdje 7 mjeseci. Kad će biti gotova, Bog dragi zna. Jer po ono što sam vidio ja na licu mjesta prije 10-ak dana, daleko je to od završetka. Sad, slično je recimo bilo s bolnicom Srebrenjak. Također su ih dočekali ugovoreni radovi započeti. Izvođač je raskinuo jer je rekao ja jednostavno nemam u gradskoj vlasti sugovornika s kojim, jer vi morate, kad imate neko tako veliko gradilište, pa kad gradite, ne znam, ogradni zid doma, pa morate s majstorima surađivati, izvođačima. A kamoli kad su tako veliki, vi morate imati kompetentne ljude koji predstavljaju gradsku upravu i koji mogu surađivati sa projektantima, izvođačem, nadzorom i tako dalje. Međutim, vidjeli ste na Srebrenjaku da je izvođač odustao jer jednostavno nije imao sugovornika. On nije mogao dobiti sastanak, tražio je po mjesec dana da ga prime, da bi ukazao na određene probleme, a kamoli da bi se našlo rješenje. Slično i na Bukovcu. I slično i na brojnim drugim projektima. Tako da, znate, teško je reći. Opet se vraćamo na ono, ne znaju završiti ono što ih je dočekalo spremno, ugovoreno. A kako će tek oni nešto osmisliti i ovo što kaže Dolenc da će za godinu dana sagraditi. Pa ja imam od prije, mislim, ali to je, prije godinu dana sam bio u jednoj TV emisiji sa gospodinom Bakićem, koji je glavni financijer, odnosno on je iz Sjene i gradski pročelnik za financije. I onda je on ovako u studiju tvrdio da se trenutno u gradu Zagrebu grade 4 vrtića i da će biti gotovi do konca prošle godine. Ja sam rekao, gospodine Bakić, ajde idemo sad poslije emisije obići ta 4 vrtića. Jer se tad nije gradio niti jedan, nije bilo radova. I naravno, niti su bili gotovi do konca godine, niti su se gradili. Znači, ali jednostavno tako bacite tu jednu lažu u eter i onda narod misli, Bože, pa nešto se i događa. Slično je s tom pričom da će sagraditi nadzemnu željeznicu, da će cijelu željezničku prugu dignuti u zrak, da će mislim, toliko se toga priča da, znate. Moram vas pitati, obzirom koliko ste dugo bili pročelnik i kako veliki ured ste vodili i kad znate da Zagreb može podnijeti teret, sad ja koristim ovo može, ali u dobre svrhe. Da, Zagreb može. Ja se slažem da Zagreb može, ali Tomašević ne može. Ali Zagreb može podnijeti taj teret da svako dijete u gradu Zagrebu ima svoje mjesto u vrtiću i sad mi pričamo ne o 10, ne o 100, mi pričamo o 1000 djece koja ostaju bez vrtića. To je, kažem vam, imali smo stol na 3 noge, Tomašević je otpilio jednu nogu i uvjerava nas da će taj stol i dalje stajati. Ali je govorio da ste vi radili pogrešno, ali tad su djeca imala vrtić. Tad su imali mjesto u vrtiću, da, pa Bože moj, a što da vam velim? Teško je to, to jednostavno, znate, polemizirati kad imate s druge strane hrpu dezinformacija, obmana i laži, teško je s tim uopće ići u ozbiljnu polemiku. Trebamo pogledati rezultate. Nek pogleda broj neupisanih 2020. 1. rujna i nek pogleda recimo danas ili 1. rujna ove godine. Koliko je bilo 2020? Nije, mi smo imali tad oko 1000 slobodnih mjesta u vrtićima. Znači, mi smo nakon uvođenja mjere roditelj-odgojitelj rasteretili sustav i imali smo i 2016. i 17. i 18. i 19. i 20. Mi smo jednom mjesečno ažurirali te podatke na mrežnim stranicama Gradskog ureda za obrazovanje i uvijek je bilo negdje oko 900 do 1000 slobodnih mjesta. Ja se molim samo sad sve one koji su iz Možemo da sad ne iskoriste ovaj podatak da kažu da je toliko djece sad rođeno, 3000 djece u 2 godine. To je teoretski nemoguće. Bilo bi to divno da jest. Da, ali nažalost nije. Mi ćemo sabrati te podatke i već je sad vidljivo da se Zagrebčana, otkad je došao Tomašević na vlast, rađa manje, zahvaljujući njegovoj politici. I dijelom njegovoj politici, i to bojim dobrim dijelom. Hoćete li vi ići na prekvalifikaciju? Pa, mislim da ne. Jer mene zanima, ako je od 7 ujutro do 7 na večer, kako ćete prehraniti obitelj, s čim ćete plaćati režije i ko će čuvati djecu? Mislim, ništa tu nije... To je neizvedivo. To je jedna ispričana bajka od gradske vlasti. Znači, to je neizvedivo. Onda ne bi išla na prekvalifikaciju, nego bi našla bilo kakav posao da dobijem plaću, da imam financije za preživljavanje.
Jer to je neizvedivo. Ja ne znam o čemu oni pričaju. Oni stvarno žive u ružičastom oblaku. Prekvalifikacija i bez primanja si. Ko si to može danas priuštiti? Neko ko je... Ja ne znam ko. U kojem mi svijetu živimo. Znači, roditelji odgajatelji sad neće imati redovna primanja da prežive mjesec. A kamoli da će 4 mjeseca još plaćati, ok, to je nekih 200 eura od tih 7.000 kuna recimo za njegovatelja, ali ljudi nemaju za preživjeti mjesec, to je ključno. Znači, ostavljeni su doslovno na cesti, bez ikakve opcije. To nije nikako ljudski. Znači, to je totalna katastrofa. Kome bi to napravio? Najvećem neprijatelju, eventualno. Apsolutno. Gospodine Lovriću, ono što sam naučila kroz sve izborne cikluse, da grad Zagreb je jedini koji ne prašta. I jedini koji tako kažnjava da to SDP najbolje vidio kako građani znaju kazniti. Tamo gdje su dobivali, sada je dobio Možemo, naravno na krilima svega onoga što je obećano. Prošle su 2 godine, zapravo sad će proći 2 godine vladavine Tomislava Tomaševića. Ispunjeno gotovo nije pa ništa. Zapravo nije ništa. Ispunjeno štetom? Ne, nešto se posadilo 1-2 drveta, pokidalo se 6-7, ali nam se puno više srušilo drveća, nažalost. Apsolutno, da. Neko je i ozlijedilo, imamo i ozlijeđenih građana i štete, to znam. Ali vidim da se, meni jedna stvar nije jasna. Biciklističke pruge idu, rastu ko gljive poslije kiše, ali recimo za kolica ja nemam mjesta. Za kolica nema mjesta, ali recimo u mom kvartu, točnije na Kajzerici, vi imate biciklističkih staza sad kao u priči, ali ako ja idem sa svojim sinom i s kolicima, ja mogu eventualno na cestu ići, ili će mene neko pokositi. Evo, tu su stvarno si dali truda, opet nisu mislili na male bebe, ali dobro. Dobro, ma vidite, Zagrebčani, ja mislim da... Hoće li ih kazniti? Da je bilo logično. To što je većina naših sugrađana glasovala za Možemo, to je rezultat jednog vrlo vještog političkog marketinga koji se akumulirao godinama i meni je to shvatljivo i bilo je to očekivano, znate, i nakon dugo godina vlasti pokojnog gradonačelnika i svih tih okolnosti uslijed njegove smrti, a kažem prvenstveno zahvaljujući jednom sjajnom političkom marketingu, a marketing znamo da uvijek je negdje na rubu sa neistinom i laži, to je rezultiralo tom jednom briljantnom pobjedom Tomislava Tomaševića koji je dobio skoro 200.000 glasova, negdje oko 60%, da je njegova lista dobila 44%, da je Možemo u tom trenutku na razini države bilo negdje na 18%. Međutim, vidimo da građani ovaj nerad prepoznaju i ne samo nerad, prije svega nesposobnost i nekompetenciju, pa i ono što ste vi rekli i nedostatak želje da se nešto dobro napravi za ove građane i ovaj grad, rezultira time da je sad, recimo, popularnost Možemo na polovici onoga što je, kad je u pitanju cijela Hrvatska, negdje ispod 10%, znači oko 9%, to je polovica vrhunca njihove popularnosti. A neka istraživanja koja su provođena u gradu, a nisu objavljena, ta podrška toj političkoj opciji u gradu Zagrebu već sad prepolovljena. Što i ne čudi. Što i ne čudi. A ja vjerujem do izbora, recimo španjolski Možemo Podemos u Madridu, nakon 4 godine mandata nije prešao izborni prag i dobio ispod 5%. Njihov Tomašević, zove se Iglesias, je nakon toga razočaran svojim rezultatima, se javno odrekao bavljenja politikom. Ja to priželjkujem i Tomašević. On bi to mogao napraviti odmah, ne čekati 4 godine. Recimo, talijanski Možemo, koji je vladao Rimom, gradonačelnica 5 godina, također nakon 5 godina nije prešla izborni prag i tako dalje. Tako da ja pretpostavljam da će Zagrebčani nagraditi Možemovca i Tomaševića onako kako će oni raditi za ovaj grad, pa ja predviđam da će to biti kao i u Madridu i u Rimu. Za kraj, gospođo Kovačević, poruka gradskoj vlasti. Vi ste definitivno neprijatelji djece.
A imali smo prilike vidjeti kako prolaze i pozdravljaju djecu kraj Sabora i kraj Gradske skupštine. S obzirom da su privatne fotografije, nisam to htjela objavljivati. Hvala vam puno, gospodo, na konstruktivnom razgovoru. Veselim se novom susretu. Gospodine Lovriću, posebno vašim izlaganjima u Gradskoj skupštini, da se borite za ove najmanje. Hvala vam lijepo. Dopustite mi reći da je Grad Zagreb inače prijatelj djece. Ja sam i dalje uvjeren da je Grad Zagreb prijatelj djece, da je samo trenutno aktualna zagrebačka vlast, ali Grad Zagreb i građani sigurno nisu i vratit će se to opet na svoje. Nadamo se. Nadamo se. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, što smo vam pripremili za danas. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, a mi se ponovo vidimo sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Srdačan pozdrav.